uvod jednoj kultura mi donosimo. U sklopu projekta Kazalište za velike i male u Vršilnici je Max Teatar po svoj prvi put obilježio Svjetski dan kazališta za djecu i mlade. U punoj dvorani čak se i stajalo. Max Teatar predstavom je obilježio i 21. ožujka, Svjetski dan lutkarstva. Održano je usto otvorenje izložbe vilenjaka Tihane Ostreš. U muzeju Matija Skurjeni otvorena je izložba Galerije Razvid, koja djeluje u Novim dvorima dok Pučko otvoreno učilište Zaprešić ne bude obnovljeno. Predstavljena su ondje djela predsjednika Hrvatskog društva likovnih umjetnika Istre. U kulturnom centru u Bistri održano je predstavljanje poezije jednog od najvrednijih članova udruge Bistrajnski potepuhi. Zbirkom Bistrajnskom u rodu Ivan Pokos Iglić opet je pokazao da je veliki zaljubljenik u svoj kraj. Max Teatar upriličio je premijeru predstave Hotel Đurđica. Vesela je to društvena satira radnjom smještena na recepciji hotela s 20 soba i samo jednom zvijezdicom. Sigurno vas neću nikome preporučiti. Hotel Đurđica je jedna jako zabavna predstava u kojoj na recepciji jednog hotela i svi mogući karakterni likovi koji rade u jednom hotelu se svim mogućim snagama trude odbiti goste i otjerati ih. Međutim, pojave se to neki posebni gosti koji se žele sakriti i oni baš inzistiraju na odsjedanju u hotelu Đurđica. Velika je tu količina arhetipova koji karikaturalno ili možda realistično prikazuju jedan aspekt društva. Trebalo bi biti puno smijeha i da, bit će definitivno happy end. Polaznici Max Teatra jako su se trudili, veselili i uživali u procesu predstave o doduše propadajućem hotelu. Sve jedno što se raspada je jako zanimljiva predstava i hotel je zapravo jako smiješan i sve to. Ja vidim da ti je populacija same cure u principu. Pa imamo i imamo političara koji bježi od svih i policajca. Glumački ansambl koji čini 17 članova koji pohađaju 5., 6. ili 7. razred osnovne škole izazvali su veliku količinu smijeha i dobili ogroman pljesak mnogobrojne publike. Otvorenjem izložbe vilenjaka Tihane Ostreš u Vršilnici, Max Teatar obilježio je Svjetski dan lutkarstva. Tom su prigodom polaznici glumačkog dramskog studija izveli igrano lutkarsku predstavu Crven kapica u prometu. A sada pogled lijevo, pogled desno. Ja sam mala djevojčica, od bake Mire Mezinica. Melanija, kad si u Max Teatru? Pa kad sam imala 6 godina sam došla ovdje i glumim već 4 godine. Danas si imala, ovo je glavna uloga, Jana. Da. Puno teksta, koliko ti treba za navježba teksta? Pa meni je trebalo 2 dana. Ovo je cijeli tekst za 2 dana naučio. Na Svjetski dan kazališta za djecu i mlade igrane su 2 predstave kad je Tihana Ostreš bila kostimografkinja. Ovog puta bila je u istoj, ali još i široj te većoj ulozi. Jučer čak 2 predstave, znači jedna u Bjelovaru, Mali princ i na večer premijera Hotel Đurđica. A danas povodom dana lutkarstva Crven kapica u prometu, koja je za sad naša jedina lutkarska predstava Max Teatra. Prikazan je i kratki film Maxa Kostelca o vilenjacima. Tihana Ostreš pročitala je pismo koje je naša dramaturginja napisala povodom Svjetskog dana lutkarstva i za nas to ponovila. Ljudsko tijelo za razliku od lutke ima ograničenja. Ne može letjeti, odjednom se izdužiti ili skupiti, skakati po krošnjama stabala, ma puno toga ne može. Tijelo lutke oživljeno rukama vještog lutkara može gotovo pa sve, pa i upasti u čudesne svjetove gdje fizikalni zakoni prestaju postojati i vlada samo mašta. Hrabro i odvažno, kreativno i inovativno lutkarsko kazalište može gotovo pa sve. I čini sve. Vrijeme je da se otrgne ideji da pripada gotovo pa samo kazalištu za djecu i da uđe u prostor kazališta za odrasle te pokaže sav svoj potencijal, svoju paletu kao što krošnje stabala pokazuju svoje čudesne transformacije. Sretan Svjetski dan lutkarstva, dan nepresušnog mogućeg. Ana Prolić. Max Teatar će 31. ožujka povodom Svjetskog dana kazališta, koji se obilježava 27. ožujka, za srednjoškolce u Vršilnici igrati predstavu Romanca o 3 ljubavi. I opet obavezno lijevo!
U muzeju Matija Skurjeni otvorena je izložba Imaginarni krajolici ptice, dijela akademskog slikara Milana Marina. Ipak definirane krajolike ili ptičja krila na platnima velikih dimenzija morat ćete potražiti u umjetnikovoj mašti i sjećanju te u sebi. Danas suvremeno slikarstvo zapravo ne teži nekoj, da kažem tako, realnoj, racionalnoj prikazivanju pojavnosti. Taj dio mimezisa smo davno napustili i sad zapravo svaki od nas autora mora duboko poniriti da u dubinu vlastite duše i da one, sve one nakupljene percepcije koje smo stvarali godinama, da ih na neki način ispoljimo kroz naše slikarstvo, a to je znači sa puno mašte, sa puno imaginarnih stvari nekakvih, ne, ono nečeg neracionalnog, što bi se reklo, pomiješano naravno sa racionalnim našim percepcijama i svim onim intuitivnim, pa i čak i onim predegzicionalnim iz nekog vremena, iz nečega što smo naslijedili kroz možda DNK ili tako dalje. Na izgled bojama skromna djela ne nude se na prvi pogled, ali nakon nekog vremena gledaoca uvuku i tad počne nazirati krajolike imaginarne koliko si da fantaziju, trud i vrijeme. Ja radim jednom tehnikom posebnom koju sam ja istraživao recimo nekih 30 godina na bazi raznih masa i blizu je nekakvom načinu starih slikara koji su radili samo na zidu, ja radim na platnu. Ne? I tako, međutim, to je jedan sad suvremeni likovni izraz i ti krajolici su zapravo jedan način koji vi doživljavate kad gledate svaki puta djelo, to je asocijativno slikarstvo. Svaki naš pogled je drugačiji. Recimo, pogled nije nikad nevin. On uvijek prolazi kroz filter emocija. I znači, svaki puta zavisi od naših emocija kako ćemo mi doživjeti nešto što gledamo. Mi gledamo zapravo onog trenutka ono što želimo vidjeti, ne, možda. I zato ćemo ponešto pronaći svaki puta zavisno od našeg raspoloženja na tom mom imaginarnom krajoliku. Marin se ne koristi onim što bi se očekivalo iz naziva izložbe. Nema puno boja, nijansi, detalja i suptilnosti pokreta. Vidite gestu, vidite malo boje, malo to iskriča u boja koja se pojavi iz nekakvih, to su razni tipovi rada, razne tehnike, recimo s grafito je prisutan, lazure, jaki namazi, pastoznost, i tako da to daje jedan efekt. Mislim, to je moj način rada. Zavisi svakome kako će se šta dobiti. Umjetnost inače velikim dijelom subjektivna. Kako ko šta doživlja i neko se dopadne nekome. Neko se dopada nešto drugo i tako. Izložba je jedna od onih koje svakako treba posjetiti, možda i dva put. Tu igru minimalizma, boja i krajnosti kvadrature vjerojatno nećemo uskoro vidjeti u Zaprešićkim galerijama. Imamo priliku ovdje vidjeti veća djela nego što bi stala u našu galeriju Razvid. Pa evo, i ovim putem se zapravo i zahvaljujem Antižaj i muzeju Matije Skurjenija što su nas ugostili i prepustili nam prostor za naš program ovogodišnji. Izložba ostaje otvorena do 14. travnja. Na predstavljanju zbirke Ivana Pokosa Iglića stihove su vrlo emotivno recitirali sam autor te umjetnica i pjesnikinja Mirjana Mikulec. Raspoloženje su tako prenijeli na mnogobrojne uzvanike u punoj dvorani. Škrlak je na glavi zmilu trobojnicu, u srcu je bistra, a osmijeh. Nakon malo duže stanke, konačno smo se opet okupili sa prvijencom Ivana Pokosa Iglića, njegove prve zbirke poezije, pjesme, i to ćemo večeras oznaniti. Mislim, vidite i sami da nas ima dosta, da ga poštivaju, on je naš dugovječni član, vjeran član Potepuha. Nešći bu rekel, siroma. Drugi pak šepne, ni ga zažalit, mo nismo mi krivi ko je bedalog. Ja nikoga nikaj na svijetu ne prosim, i svega imam kak Boži brat. Pod strehu sednem pak si štundiram, o kak si lijepi bistranski kraj. U glazbenom su dijelu nastupali muški pjevački zbor Bistrani i tamburaški sastav Susedi koji su izveli uglazbljene Igličeve stihove. Ne diraj moju ljubav, ne diraj moju ljubav.
Potepuhi su još jednom pokazali da su svestrano društvo. Mnogobrojne su njihove aktivnosti te polja djelovanja, ali su i odlična klapa. U nastavku donosimo. U općini Pisarovina, koja je poznata po velikom broju gnijezda bijelih roda, otvorena je izložba slika posvećenih ovoj ptici. Domaćin izložbe Naslikajme bio je Ekopark Krašograd, organizator javna ustanova Zeleni prsten. U ogranku Matice Hrvatske u Zaprešiću održano je predstavljanje zbirke pjesama Đurđice Haladi Čarobna šuma. One nas vraćaju u djetinjstvo koje je autorica provela u igri i lutanju prekrasnim brdovečkim šumama. Održano je otvorenje izložbe Za svjetlom. Neuobičajeno je što se zapravo radi o akciji koja ima plemenit cilj i poziva na pomoć udruzi Ivančica. Od 15. do 19. ožujka u pripremi turističke zajednice Grada Zagreba i partnera u Zagrebu je održan peti festival svjetla. Ponovno su se ujedinili mašta, umjetnost i svjetlosne tehnologije te uz veličanstvenu predstavu najavili dolazak proljeća. Javna ustanova Zeleni prsten Zagrebačke županije provodi mnoge aktivnosti koje se tiču očuvanja i promocije bijele rode, pa su tako jednu od najpoznatijih ptičjih vrsti slikali i umjetnici. Izložba slika pod nazivom Naslikaj me prikazuje 35 prekrasnih slika, 28 autora na temu bijele rode. Slike su nastale u Zavičajnom muzeju Donja Kupčina tijekom 2018. i 2022. godine. Autori su akademski slikari, profesori likovne umjetnosti, ali i amateri, zaljubljenici u umjetnost, u sliku, u prirodu. Bilo je jako mnogo članova Matice Hrvatske Ogranka Samobor, kao i udruge likovnih umjetnika iz Karlovca. Rode se u velikom broju gnjezda u cijeloj općini Pisarovina, a posebno Donjoj Kupčini, selu s najviše gnjezda bijelih roda u Zagrebačkoj županiji. Odlučili smo se na Donju Kupčinu jer smo htjeli slikarima, kako bi doživjeli najbolje rode i njihovo okruženje, pokazati i tražili smo prostor koji bi bio najautentičniji. A Zavičajni muzej sa svojim prekrasnim autohtonim drvenim kućicama, sa tom zelenilom blizinom kupe, je upravo ono što rode najviše vole i gdje rode najviše dolaze. Naime, Donja Kupčina, selo u općini Pisarovina, je selo sa najvećim brojem gnjezda u Zagrebačkoj županiji. Tako da ih nastojimo promovirati sa nizom aktivnosti i događanja tijekom cijele godine. Evo, živimo u prirodi koja je još pogodna za njih, znači da si mogu naći hranu na livadama koje se još uvijek održavaju i kose. Evo, nastojat ćemo sa tim nizom aktivnosti učiti djecu o važnosti očuvanja prirode i zaštite okoliša, kako bi one nama i dalje dolazile. U Donju Kupčinu ih privlače uvjeti koji kao da su stvoreni za bijele rode, koje su simbol zdravog života i čistog okoliša, stoga je njihovo očuvanje od izuzetnog značaja za zajednicu. To je posebno mjesto, to je inače nizina, ima dosta vode, ima dosta hrane, znači polja se obrađuju još uvijek, livade se kose, tako da posebno u Donjoj Kupčini je još zanimljivo to što na krovovima kuća i u dvorištima jednog vlasnika se mogu naći i po tri gnjezda. A posebno i kojima se ljudi raduju, bez obzira što i ta gnjezda možda oštećuju krovove, radi se smeće, ali raduju se uvijek kada se rode vrate. Javna ustanova Zeleni prsten prošle godine je započela s provođenjem projekta Tajanstveni život roda, putem kojeg su postavili kamere koje snimaju zbivanja u gnjezdima bijelih roda. Vrlo često nam se događa kad imamo nekakve aktivnosti, kada komuniciramo sa vama, predstavnicima medija, da nam se postavljaju brojna pitanja na temu bijele rode, a prvenstveno je vezano na to što se dešava u gnjezdu bijele rode. Tko se kome udvara, da li roda rodanu ili obrnuto, kako to udvaranje izgleda, tko sjedi u konačnici na jajima, ko obnavlja gnjezde, da li rode jednom napravi gnjezdo, pa je to to. Bilo je jedna nevjerojatna količina podataka i upravo zahvaljujući tim pitanjima ponukani tome smo krenuli u
postavljanje kamere koja je 24 sata dnevno uživo emitirala što se dešava, odnosno događa u gnjezdu Bijele rode. Recimo još da je izložba na Slikajme u Krašogradu otvorena do 14. travnja, a može se razgledati od srijede do nedjelje u periodu od 10 do 18 sati. Pjesme u zbirci Čarobna šuma nastoje prikazati vrijeme igre bez mobitela i približiti djecu prirodi, šumi, livadi i cvijeću. Zbirka je prvotno izdana u digitalnoj zbirci Gradske knjižnice Ante Kovačića u Zaprešiću. Prošle godine krajem je objavila Matica Hrvatska Ogranak Zaprešić Čarobna šuma. Pod nazivom Čarobna šuma, to je knjiga, odnosno pjesma za djecu. Nekako se za djecu imam osjećaj jako malo piše, a možda sam u krivu, možda se samo malo o toj dječjoj književnosti priča i govori. Ja ću ovako na početku reći kako imamo u planu zbirku pjesama, ali i gospođu Haladi odvesti u školu, odvesti pred djecu i potaknuti da i oni zarone u svijet stihova. Imamo za njih neke zanimljive radionice. Jučer je bio Svjetski dan poezije. Mi danas predstavljamo zbirku poezije, to ne bilo kakvu, nego zbirku poezije za djecu. Nadamo se da ćemo i s ovom zbirkom poezije doći u škole grada Zaprešića, Zaprešićkog kraja, tako da upravo djeca dožive tu pjesmu, jer je zbilja posvećena njima, ali ne samo njima, nego i mladima i odraslima, onako nama odraslima je da se vratimo u djetinjstvo, kako je nekada bilo. Đurđica Haladi rođena je u Javoriju, članica je ogranka Matice Hrvatske u Zaprešiću i udruge likovnih stvaraoca, te autorica brojnih slika na svili i knjiga. Čarobna je šuma ipak baš specifična. Čarobna šuma Brdovečka. Ona je prelijepa, u veljači. Već počinje puno šafrana da ne možete stati na stazu, da je sve plavo, ljubičasto bijelo. Onda iza nje dođu šumarice, pa plučnjaci, crveno ljubičasti, pa dođu ovaj pasi zub, kasni zvončići, visi babe. Puna je cvijeća, to je prvo. Drugo, nevjerojatno je zimi kad je sve bijelo, kad srnice preskaču duboko po snijegu i hrane svoje lane sa korom, sa ostacima trave suhe, vjeverice koje skakuću po granama, vrapčeki koji skaču, pa ja ih hranim u kućici jer isto stanujem blizu šume u Brdovcu, sjenice, nevjerojatno koliko očarava me ta šuma. Zimi je bijela, proljeće je zelena, prelijepa, lišće sve, ljeti sve miriši od gloga, od kupine, od zrelih prirodnih, od ovih onih plavih kupina, ljubičastih kupina, od gloga, od bazge, one plodovi od bazge od koje se može prekrasno napraviti pekmez. Tako da ona u svako u novu jesen požuti, ponaranđasti, crveno lišće, nevjerojatno. To ne može ni slika naslikati šta ona može ljepotu oku pružiti. Đurđica Haladi nada se da će ova zbirka Put do djece naći ne uobičajenim putem, nego pomoću radionica. Polaznici radionica Foto Hrvatske odabirom motiva za svoje fotografije jako su dobro prikazali ljepote naše zemlje. U vršilnici Zaprešićkih Novih Dvora, spomeniku kulture nulte kategorije i sjajnom prostoru vrednijem čak od samog tamošnjeg dvorca, predstavljen je jedan dio njihova opusa. Odazvalo se 25 autorica i autora iz cijele Hrvatske i izložili smo od svake autorice i autora po dvije fotografije, znači 50 je ovdje u vršilnici stavljeno na ove lijepe panoje. Hajde da malo nahvalimo ove autore jer se ne radi o jednoj običnoj izložbi. Ona je zamišljena naime s plemenitim ciljem, a to je sabiranje novca za Zaprešićku udrugu Ivančica koja okuplja osobe s razvojnim teškoćama. Negdje u 11. mjesecu, sredinu 11. mjeseca prošle godine smo imali ovdje fotoradionicu i završnu izložbu u ovom prostoru. Upravo gdje vi i ja sad stojimo, tu su bili postavljeni panoji. I ja sam nekako razmišljala kako postoji jedna grupa, nas 9-10 iz Zagreba, Zaprešića i ovog dijela ovdje centralnog,
koji zajedno fotkamo godinama, oni su jako napredna grupa. Ja sam nekako pomislila pa bilo bi lijepo da napravimo kroz neko vrijeme izložbu radova što smo snimali zadnjih nekoliko godina, baš mi kao grupa. I onda mi je palo na pamet, pa dobro, ako sad radim s njima, pa zašto ne bi pozvala, s obzirom da znamo fotografe iz cijele Hrvatske, pa možda ljude da svako predstavlja jednu regiju. Pa mi je onda palo na pamet, svjetlo je osnovni element u fotografiji, pa ajmo nek bude tema izložbe za svjetlom. Za svjetlom i u onom smislu da tražimo najbolje u nama ono božansko svjetlo, a i onda tom prepoznavanju neobičnog svjetla u motivima oko nas. I zapravo kad sam pozvala kolegice i kolege, uistinu ono, u roku 2-3 dana mi je većina rekla da može. I onda sam ja razmišljala, pa sad kad smo se skupili, pa bilo bi lijepo da možda nekom pomognemo sa fotkama. I onda sam pitala našeg Miroslava Brku, pa ko ovdje djeluje na području Zaprešića, onako, jel imaš neku ideju kome bismo možda mogli pomoći da napravimo nešto konkretno dobroga osim izložbe, da nekome s tim pomognemo. I on je odmah rekao udruga Ivančica. I to je to. To su osobe sa posebnim potrebama koje upravo sada sviraju ovdje i dokazuju da mogu puno toga, ali da im je potrebna pomoć. U tom smislu, evo, ova današnja izložba bit će pomoć udruzi. Ponovno imamo jednu sjajnu umjetničku stvar u našoj brašilnici i veselimo se što Novi Dvori žive. Izložbu su priredili Foto Hrvatska, Svijet u bojama i udruga Ivančica pod pokroviteljstvom grada Zaprešića. Posjetitelji su tijekom 5 dana trajanja festivala mogli obići ukupno 33 atrakcije na 28 lokacija Gornjeg i Donjeg grada. Nakon prošlogodišnjeg premijernog širenja lokacija festivala Svjetla Zagreb, i ove godine smo ponovo uključili Donji grad, gdje smo obuhvatili neke nove lokacije kako bismo svima olakšali obilazak i smanjili gužve. Tako smo uveli lokacije Ribnjaka, Stare Vlaške, Kurelčeve ulice, Trga hrvatskih velikana, Trga žrtava fašizma, kojima smo zaokružili istočni dio centra grada, a novitet su i tržnica Dolac, te Opatovina. Novo su predstavljale i međunarodne suradnje, i to s umjetnicima iz Francuske, Italije i Nizozemske, te Njemačke, a posebno nas je veselilo i hrvatsko gostovanje iz Šibenika. Ova gostovanja, kao i veliki interes stranih i domaćih umjetnika za buduće nastupe, pokazuju da Festival Svjetla Zagreb postaje autentični međunarodni projekt i događanje, stoga ovim putem zahvaljujemo svim partnerima što su se uključili u njegovu vrlo zahtjevnu i opširnu realizaciju. Sam program otvorenja održao se u srijedu 15. ožujka na Laser Show kod ljetne pozornice Tuškanac. Cijeli festival bio je otvoren od 18 do 23 sata, a sve ukupne informacije kao i dojmovi bili su dostupni i još uvijek jesu na stranicama festivalsvjetlozagreb.hr.